Radove obnove. S nama je danas i ministar zdravstva, gospodin Vili Beroš. Ja ga pozdravljam i zahvaljujemo se na opozivu. I naš potpredsjednik Vlade i ministar, gospodin Branko Bačić. Izjavu će nam dati gospodin Vili Beroš na početku, a onda kasnije ministar Branko Bačić. Ništa, ja ću vas samo kratko sve pozdraviti. Zahvaliti naravno potpredsjedniku Vlade i ministru graditeljstva, našem ministru zdravstva na ovom obilasku i evo izraziti zadovoljstvo da su danas s nama. Ono što bih ovdje naglasio da stvarno zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske na čelu sa premijerom, jer stvarno kroz ovaj sustav i znači Fonda solidarnosti i MPO sama ustanova, a na kraju krajeva ono što je i najbitnije, pacijenti će dobiti veliki benefit kad završimo sa obnovom. Vidjeli ste i sami u ovom obilasku da radovi idu prema planiranom tijeku, da su u punom jeku i da stvarno za sada se držimo terminskog plana. Ono što bih isto tako naglasio da velikim odricanjem ne samo nas kao uprave, nego svih zaposlenika bolnice, mi smo uspjeli održati kompletan program rada, osim ove djelatnosti ginekologije koje smo i hemodijalize koje smo iselili. I evo, sve funkcionira, transplantacije nam idu dalje, imamo dijagnostičko-terapijski pogon u punom opsegu i, kažem, iskoristio bih ovu priliku, zahvalio se svim djelatnicima stvarno na velikom požrtvovanju u ovoj organizaciji. Naravno, zahvalio bih i pacijentima na razumijevanju, vidjeli ste i sami da ovdje istovremeno sa obavljanjem najsofisticiranijih i najzahtjevnijih medicinskih postupaka ide i proces obnove. I to je ono što je velika stvar, kažem, sve to zahtjeva i razumijevanje i jednostavno involviranost svih nas da to sve funkcionira, ali i razumijevanje pacijenata i ja im na tome stvarno zahvaljujem. Evo, a sad bih predao riječ ministru, on će vam reći potankosti oko same obnove. Medija, drago mi je da smo ponovo tu, ako se sjećate bili smo i u prosincu kada smo gledali početne radove na ovoj velikoj zgradi i sada vidimo da dinamika je zadovoljavajuća. Ono što vam želim reći, želim dodati nekoliko novih elemenata na ono što smo već u prosincu tu govorili, a to je da ova Vlada nakon više desetljeća neobnavljanja zdravstvene infrastrukture iskoristila sve mogućnosti, uključujući nekoliko izvora financiranja poput Fonda solidarnosti, znači MPO-a iz EU Next Generation, isto tako iz državnog proračuna, da bi obnovili našu zdravstvenu infrastrukturu u gradu Zagrebu. Naravno da ovu jedinstvenu priliku nećemo prepustiti slučaju, te u zajedničkoj koordinaciji sa ravnateljima zdravstvenih ustanova, sa Ministarstvom graditeljstva, državne imovine i zajedno koordiniramo da to sve skupa ide kako treba. Ovo mi je inače druga veliki izazov i veliki problem u zdravstvenom sustavu nakon pandemije. Dakle, desetljećima nije bilo ovako velikih izazova gdje smo morali prilagoditi u hipu funkcioniranje čitavog zdravstvenog sustava. To radimo i doista na tome ozbiljno radimo. I stoga ću vam pokazati jedan, recimo, manual ili priručnik koji se odnosi samo na KB Merkur, koji za svaku djelatnost ima broj kreveta po odjelima, broj specijalističkog odjela zdravstvene zaštite, broj postupaka u dnevnoj bolnici, gdje se date do kraja obnove, a to je ovo zeleno i žuto, dakle Fond solidarnosti MPO, planira djelatnosti. Treba dakle reći i ponoviti da smo u rujnu 2000 prošle godine izmjestili djelatnost ginekologije i opstreticije u Klinički bolnički centar Sestre Milosrdnice. Zatim u listopadu je izmještena hemodijaliza u Dubravu. I sve se to radi na neki način koordinirano i ono što je važno napomenuti da tijekom cijele gradnje neće biti smanjen niti jedan krevet u stacionaru. Biti će nešto poremećeno, a to je ovo što vidite tu narančasto, a to je pružanje specijalističkog konzilijarne zdravstvene zaštite i postupaka u dnevnoj bolnici, jer nije moguće da ovako opsežne radove napravite, a da sve funkcionira u punom opsegu. Dakle,
Zahvaljujem ravnatelju i ravnateljstvu i stručnom vijeću ove bolnice koje je našlo načina i mogućnosti da osigura drugi važan element osim same obnove i administrativnih prepreka, a to je osigura adekvatno funkcioniranje zdravstvenog sustava. Stoga me malo i žaloste natpisi tipa jučer na naslovnici jedne dnevne tiskovine gdje se tvrdi da će biti smanjen broj kreveta za 40% tijekom obnove u jednoj ustanovi. To jednostavno nije točno, pa pozivam sve one koje žele takve informacije da nam se jave u ministarstvu. Za svaku ustanovu imamo ovakve plakte koje pokazuju točno projekciju pružanja zdravstvenih djelatnosti. Da li će može bitno biti nekakvih iznenađenja, možda i hoće u ovisnosti o rokovima ili nekakvim novim elementima na samo građevini. Međutim, planove imamo i kao što smo se nastojali prilagoditi funkcioniranju tijekom korone, isto tako se prilagođavamo funkcioniranju tijekom obnove. Dakle, želim ponoviti da ova vlada našla načina i mogućnosti kako nakon više desetljeća na neki način obnoviti našu zdravstvenu infrastrukturu. Inače, kad je riječ o samom financijskom aspektu, za Merkur je predviđena alokacija od 52,4 miliona eura, od toga iz Fonda solidarnosti 14,8 miliona eura, a iz NPO-a 37,6 miliona eura.